Kada govorimo o potresnoj obnovi na prostoru pa i Zagrebačke županije, zbog čega danas i potpisujemo ove ugovore, onda tu obnovu možemo podijeliti u dva dijela. Jednim dijelom na obnovu javne infrastrukture i obnovu javnih zgrada i s druge strane na obnovu privatnih kuća i privatnih. Zahvaljujući angažmanu vlade, kao što je to već puno puta rečeno i kao što vi to ostalo mi znate, za obnovu javne infrastrukture, za obnovu javnih zgrada osigurano je ukupno 1,3 milijarde eura, to je 683 milijuna eura za zagrebački potres, za saniranje posljedica zagrebačkog potresa i 319 milijuna za sanaciju posljedica petrinjskog potresa.